Što ću reći kad pitaju za tebe? Kad o tebi pitaju, što da kažem? Da si bio samo pas? Ne. Ti si bio srce na 4 šape, najvjerniji dio nas. Reći ću, volio je motor, tebi sjajan stroj. Reći ću, skočio je sam na njega i birao vlastiti zavoj. Ispričat ću kako si volio djecu i birao svoje ljude za dodir. Vjerni pas s karakterom da si bio, da nisi napadao tuđi mir. Ti, koji si satima znao čekati na balkonu, uživala sam u tvom pogledu vidjeti radost tvonu. Tvoj lavež sreće, krugovi oko stola i onaj poznat skok u more smola. Reći ću, nije lopticu volio kad mu bace, da se nađene igračke djece donosio u dom ko prijatelje stare, kao da kući vodiš izgubljenu djecu koju ne žele i za njima ne mare. Odabrao si vrijeme i mjesto. Ne može to nitko znati osim tebe i mene. Možda su te pozvali anđeli psići. Možda te pozvalo nebesko prostranstvo i pokazalo mjesto gdje ćeš leći. Tamo voziš motor od oblaka, čekaš nas na cesti duge. Skupljaš prijatelje oko sebe i brišeš nam lice od tuge. Tamo odlaze samo najbolji psi, oni što su voljeli život i radost. Zasluženo grizu najveću kost i mijenjaju starost za mladost. I sad, kad pitaju gdje si, kakav je bio tvoj kraj, spustit ću pogled jer nemam riječi i šapnuti, odletio je u pseći raj.